Dobro večer, dragi naši gledatelji. Evo, lijep vam pozdrav ovdje iz sportskog centra Patinađa u Puli. Mi smo večeras na Cube breakdance i hip-hop natjecanju koje se odvija u sklopu C-Splash platforme. Vjerujem da ćete i dalje ostati s nama na stranici www.istralive.com. No, sigurna sam da to već znate ako nas gledate i pratite. Sa vama su večeras Filip i Ivana kao vaši domaćini. Filip, dobro ti večer. Dobro večer. Eto, polako ćemo krenuti, no prije nego što se bacimo na brekanje i na ples, iako ove djevojke koje gledate već to dobro čine, rećemo vam uvodno nekoliko riječi o C-Splash platformi koja već devetu godinu za redom se održava tijekom prosinca u Puli i nudi raznovrsna glazbeno-scenska događanja na raznim lokacijama. C-Splash platforma predstavlja nekoliko subkulturnih stilova i kreativnost sudjeluje u njihovoj promociji, realizirajući niz projekata kroz različite suradnje i predstavljajući ih jednom godišnje zajedno okupljene na manifestaciji na C-Splash platformi. Ove godine C-Splash platforma održava se od 12. do 31. prosinca na raznim lokacijama u gradu Puli u organizaciji Visual Lab, to jest EduSplash multimedijske platforme za edukaciju i razvoj, C-Splash platforme Pula Film Festivala i grada Pule, upravnog odjela za kulturu. Projekt C-Splash platforma je u sklopu, dakle odvija se u sklopu kandidature za Europsku prestolnicu kulture Pula 2020. Evo, možda bismo mogli se i prebaciti na ovaj večerašnji događaj koji gledate i koji pratite zajedno sa nama, a dakle to je Cube Breakdance i Hip Hop Contest, odnosno natjecanje koje je treće po redu natjecanje breakdance i hip hop plesačica i plesača. Naravno, treba reći da se i ovo natjecanje večerašnje, ovaj večerašnji Cube realizira unutar C-Splash platforme i nju realiziraju polaznici Visual Lab i EduSplash radionica. Dakle, svi oni koji su bili na radionicama, koji su naučili fotografirati, snimati, tonski realizirati ovu večer, večeras to čine upravo za vas, vi to sve pratite i vjerujem da će pokazati svo svoje znanje i sve što su naučili. No, bacimo se, dakle, kao što sam rekla, već drugi ili treći put večeras na naš breakdance i hip-hop natjecanje. Glavni organizator je udruga AB Original Crew, koja ukuplja plesače iz Hrvatske i inozemstva da svoje znanje i sposobnosti prikažu na ovom spektakularnom glazbeno-scenskom događaju. Moj stručni komentator Filip, kojeg sam već ranije najavila, će nam možda uvodno objasniti malo više o samom natjecanju, odnosno što nas večeras očekuje, kako će ovo sve izgledati, Filipe? Pa očekuje nas puno plesača koji su jako, kako bismo rekli, mladenački nabrijani, puni energije, žele pokazati svoje znanje, tako da možemo očekivati dobru zabavu ili je provod. Odakle nam možda dolaze natjecatelji večeras? Večeras imamo plesače sa područja Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Italije. Za one koji ne znaju, možda nekoliko natuknica da nam kažeš i o samoj vrsti plesa koju ćemo večeras vidjeti. Danas ćete imati priliku pogledati hip-hop i breakdance, koji su nastali 50. i 60. godina prošloga stoljeća u SAD-u, no o tome možete više pogledati na internetu. Sigurno Wikipedia ima neke zanimljive podatke o tome. Ali reci mi možda, prije sam te i pitala, radi li se o breakdance-u ili hip-hopu, rekao si mi i jedno i drugo. I jedno i drugo, da. Koja je razlika? Pa, različiti elementi, iako se jedno razvilo iz drugog, to su drugčiji plesovi. Breakdance je preuzeo elemente iz capoeire, iz gimnastike i dosta je eksplozivniji ples, odnosno puno više vratolomija, dok hip-hop više sluša muziku i koristi taj gru koji mi kažemo tako, odnosno ono što plesač ima u sebi.
dakle nekakvu energiju. Promišljenu, da, i možda promišljenu nekakvu koreografiju ili sve ide na improvizaciju? Pa, u početku plesači dosta imaju straha što se tiče improvizacije, samog freestyla, ali s vremenom se dobije samopouzdanje i u principu... Opuste, nauče. Da. Odlično. Evo, naše su plesačice odplesale večeras uvodnu točku. Pa prebacit ćemo se i na službeni dio natjecanja koji će, vjerujem, započeti vrlo brzo. Valje još uvodno spomenuti da ćemo gledati plesače po kategorijama, a oni su u kategorijama do 10 godina, od 10 do 14 godina, od 14 do 16 i kategorija iznad 16 godina, hip hop 1 na 1 i ekipno break crew. Naši se plesači, večerašnji natjecatelji, još zagrijavaju. Vjerujem da će svi biti spremni. Reci mi možda, Filipe, prije nego što krenu, koliko je ovo uzbudljivo? Koliko tu ima adrenalina večeras u ovim plesačima? Osobno i na temelju osoba koje znam, a to je većina ovdje, plesači su jako uzbuđeni i sretni su što sudjeluju na natjecanju. Je li Pula pravi nekakav centar breakdansa i hip-hopa, može li se tako reći? Pa ne bi se reklo još to za sad, jer Pula je još u razvoju što se tiče plesa, hip-hopa i breaka, te same cjelokupne hip-hop kulture, ali s obzirom na prijašnje godine, puno, puno bolje. Raste. A evo, ne bojimo se ni za naše, za buduće plesače, jer su već podi zauzeli u kategoriji do 10 godina Luis i Sergej, koji se bore za treće mjesto. Ovo je zagrijavanje, dakle, nekako, ili pripetavanje. Da. Plješće kako bi sakupio sam pljesak ekipe, kako bi ga podržali. Možda nekakve figure da objasnimo što naš mladi natjecatelj ovdje sada izvodi. Znači, gornji stil, odnosno dobro, je ono što radi dok je na nogama, stoji odnosno. Ovo što vidimo dolje je isto stil, odnosno gornji stil, koji je na početku dosta težak, odnosno treba naučiti dosta osnova, ali s vremenom se i to nauči. I tako. Samo treba vježbati. Evo, sada gledamo Sergeja. Sergej, član AB Original Crew-a, jedan čak od najmlađih članova. Koliko i... Sergej ima godina? 7. I rekao bi jedan od mogućih kandidata budućnosti hrvatske breakdance. Znači, svjetla je budućnost pred njim. Da, definitivno. A i pred Luisom čini se da je svjetla budućnost. Kada je najbolje krenuti? Već u ovoj dobi plesti breakdance? Ah, to bi bilo teško pitanje za odgovoriti. Recimo, primjerice, ja sam počeo sa nekih 12 godina, pa sam imao stanku i počeo sam negdje opet sa 14. U principu, kada se tako osjećate, jer ne možete sami početi s time dok vam se ne svidi. Nema nikakve dobne granice. Znači i ja mogu krenuti? Naravno, dakako. Odlično. Evo, Sergej baš rastura. Dakle, dragi gledatelji, vidjeli ste princip zapravo u ovoj prvoj borbi, kako će to izgledati i ostatak večeri. Jedan na jedan, izazivač i izazvani. I evo, sada ćemo, nakon što oni odplešu, zapravo slijedi i odluka sudaca. Sad ćemo vidjeti što će suci reći. Evo, vidjet ćemo i neke od najboljih figura. I čekamo odluku sudaca da vidimo što će oni reći. A sad ćemo Lana u glasu. Vidjet ćemo, Luis i Sergej nestrpljivo očekuju. Gledaju suce. Suci će reći,
I imamo pobjednika prvog večeras, Sergej. Evo jedan pravi sportski pozdrav. Sergej večeras sa velikim uspjehom. Tako je. Naime, sama odluka sudaca varira od njih samih, odnosno postoje razni koncepti i dijelovi breaka koji se gledaju, odnosno svaki sudac može gledati jedan dio, odnosno pojedine elemente, dok bi se u principu trebali gledati svi elementi. U cjelini. Cjelokupan izlaz. Odlično. Evo, mislim da smo sad usvojili osnove ovoga natjecanja i sada ćemo vidjeti dalje. Vjerujem da nas očekuju samo još zanimljivije, bolje i napetije figure, recimo to tako, i one koje treba dugo i ustrajno vježbati. Hoćeš li, Filipe, imati tu čast da najaviš naš sljedeći par? Naš sljedeći par su Luis i Sergej. Ne, oni su bili prvi. Adro i Šelija. Kategorija od 10 do 14 godina. Adrić i... Adrić. ACD. Eto, gledamo njih. Kategorija od 10 do 14 godina. Oni će nam se predstaviti. To je to podizanje atmosfere. Dođe meni da zaplješim ovako s njima, da im dam podršku. Ekipa je Modrić. Vidjeli smo kako se odlučuje tko je prvi. Da, mali poticaj stare generacije. Aha. Reci mi možda kako se boduje, da li se više cijeni te nekakve teže figure ili to nekakav ulaženje u ritam? Pa, kao što sam im rekao prije, ovisi od suca, odnosno pojedini suci više vole ekstremnije pokrete, odnosno akrobacije i kako oni to kažemo paverbuse, odnosno to što vi vidite kao letenje u zraku i razne figure. Dok drugi znaju gledati stil, odnosno samo slušanje muzike i kako tijelom reagiramo. Evo, možda da sada prokomentiramo i figure koje će nam mladi natjecatelj večeras pokazati. Vidimo lijep primjer slušanja muzike, footwork i dobrok. Za osobu koja trenira godinu dana, odnosno već je godinu dana u našem klubu, Adrian je već jako puno napredovao. Sjajno. Naš prijatelj iz Italije. On je već malo drugi slučaj. Već vidimo to. Malo ekstremni potezi. Kakvi su to potezi? Reci nam nešto više o tome. Kombinacije power movesa. Evo recimo ovo dok se vrti na glavi. Gdje znamo koji je headspin, jednog varijacija headspina i zaustavlja se u freeze, odnosno pozu koju zadrži za kraj izloza. I borba je gotova. Završila. Sada ćemo vidjeti našu sudačku odluku, tako je. Dok se on odluče, malo ćemo pogledati nekakve najzanimljivije figure. Domaćin. I gost iz Italije. Koji izvodi jedan headspin zahtjevni. Da, jako kompliciran potez. Možda će mu to biti presudno kod sudaca, sada ćemo vidjeti u nastavku. Da.
da vidimo što će suci odlučiti, čiju će stranu pokazati, čiju će ruku dignuti. Evo, vrlo boksački. Gost iz Italije, ACD, koji nam se predstavio jednim headspinom što smo naučili i to je bilo vrlo komplicirano, ali bilo je dovoljno za pobjedu. Još jedan osmijeh putuje kući večeras. Dalje nas očekuje kategorija od 14 do 16 godina. Lagano idemo dalje ka starijim natjecateljima da vidimo čime će nas oni iznenaditi. Evo vidimo veselje, osmijeh od uha do uha. Koliko takvi uspjesi znače ovim, pogotovo ovim mlađim natjecateljima? Jako puno. Kad postignete jedno tako nešto, jako vas to nadahnjuje za buduće uspjehe. Za dalje. Vjerujem da će sutra tako sretan otići na trening, jedva će čekati. I hvaliti se svojim prijateljima. Tako je. Skupila se i lijepa publika večeras u sportskom centru u Padinađo. Svi bodre naše natjecatelje. Evo, bacamo se dakle na kategoriju, kao što smo ranije rekli, od 14 do 16 godina. Janri i Ronte. Janki. Janki, oprosti. Vidjet ćemo i njih. Janki, My Mill Crew i Conte AB Original. Odlično, da vidimo što su nam oni spremili. Što su nam spremili i čime će nas počastiti. Svakako ono što sam zaboravila ranije reći, da ova glazba na koju natjecatelji plešu nam omogućuje DJ Bijan. Njegov izbor je isto tako važan. Definitivno. Da bi ovi momci do sada koji su nam se predstavili mogli ovako odraditi svoj posao. Bibo Janki sa handhopom, odnosno skakanje na rukama. Riz na laktu. Conte ulazi sa sajflipom. Inače, Conte trenira sa mnom već 3-4 godine. Tvoj dobar prijatelj. Jako dobar prijatelj, da. Vrlo talentiran momak. I što je vidimo? Da. Bio na puno natjecanja. Ima dosta iskustva, tako da za njega ovo ne bi trebao biti problem, ali ćemo vidjeti. Imao je dobru podršku, publika se fino uključila. Što sada gledamo? Još frizova i kombinacija. Footwork u turtle ili kornjaču. Također power move. U helić ili windmill. Backspin, odnosno to što vidite kao vrtnje na leđima. Još windmilla. Kvalitetan izlaz. I Conte uzvraća udarac. Što je Conte odabrao večeras kao svoju pobjedničku figuru? Power moves, odnosno te teške elemente, što je zapravo i njegov stil. Nije fora ako nije izazov. Tako je. Jel tako? Tako je. Da ne potrošim momak uzalud natjecanje bez da isproba neke teške elemente. Hoćemo li vidjeti još koji izlaz ili čekamo odluku sudaca?
ili ne, još jedan izlaz. Neočekivano. To je malo iznenađenje. Poslastica za sve ovdje u dvorani, a i vas koji nas pratite putem web streama. Ovo je jedan kvalitetan bis. Da. Moje nestručno oko bi procijenilo. Slušanje muzike, kilanje bita, kako bismo rekli. Odnosno, pogodio je pokret na muziku. Conte radi flip, odnosno salto na muziku. Lijepa varijacija windmilla, odnosno helića. Dva vrlo dobra natjecatelja, vidjeli smo jako zahtjevne figure, gledamo ih ponovno. Možda bi trebalo dodati ne pokušavajte ovo kod kuće ako niste vrlo dobro utrenirani i uvježbani. Apsolutno, da. Da ne istegnete mišić. Ozljede kad čak i za profesionalnog breakdancera znaju biti jako gadne. Ne izgleda posve bezazleno. Da. Da vidimo što će suci reći. Tko je bio bolji? Kategorija 14 do 16 godina. Samo ovo. Napeto je, napeto. 3, 2, 1. I Janki iz na pobjedu. Janki nam je odnio ovu pobjedu. Čestitamo njemu. Večeras je bio bolje od Contea. Ali treba čestitati obojici vrlo zahtjevne figure. Eto, večeras se za one zahtjevnije odluče upravo Janki. A sada se polako bacamo i na kategoriju 16+. Na malo opasnije momke. Aha, njih se bojimo na natjecanjima. Da, da. Odlično, evo vidjet ćemo, već se veselimo. Što li ćemo vidjeti? A u kategoriji 16+, natjecati će se, odnosno boriti će se Runner i Lil D. Ispravak, očigledno. Aha, došlo do male promjene. Do promjene, Bor i Donat MG. Dobro. Bor nam dolazi iz Slovenije. Dok je Donat iz Zadra. Donat iz Zadra. Šok i nevjerica. Šok iz Garavica. Ali Donat MG sve to liči. Oni su također u kategoriji 14 do 16 godina. To je. Dakle, zadržali smo se u istoj kategoriji. Boca se vrti, odlučuje se da prvi kreće. Donat. Da vidimo što nam je ovaj mladi Zadranin spremio. Treba malo popiti, čovjek se mora spremiti za ovaj stres, nije to lako. I Donat kreće, podrška publike stiže. Donat, Perfect Circle Crew, isto jedan jako talentirani. A predstavlja nam se čim? Power Movesima. To ga obilježava već godinama. Nema labavo, ha? Nema. Čest je na natjecanjima,
na području Hrvatske i vani. Dosta jaka konkurencija u svojoj kategoriji. Bori je također jedan jako talentirani momak. Isto je poznat po Pave Momsima i frizerima. Ide to njemu. Na reći kratak izlaz. Da li će mu suci to zamjeriti? Ha. Da vidimo kako će Donat mu odgovoriti u svom drugom izlazu. Muzikalnost u pavere. Dosta teški elementi. U friz. Lijepo. Bome. Dvor uzvraća. Lijepo. Što je to izveo? Što te ovako posebno impresionirao? Napravio je jedan krug 90-a, odnosno to, taj okretaj na ruci i spustio se u friz na glavi. Zahtjevna figura. Ima li Donat MG odgovor na ove figure zahtjevne? Donat grize malo agresivnije. Išao bi u ovom slučaju njemu u korist. Samo da se ne zapetlja sam u sebe. I onda da ga odnesu sa podijaku u čvoru. Bor ponovno uzvraća udarac. Sila se budi, to je sad aktualno. Malo naprednije varijacije footworka u friz. Sportski pozdrav. Zajedno. Prije 7 sekundi su se tu svađali na podiju, a sad se grle. Bratska ljub. To je tako. To je i bitno u samoj hip-hop kulturi. Šeranje, ljubav, zajedništvo. I tu smo da se volimo, cvjetići i leptirići. Sjajno, sjajno. Lijepo se vi zabavljate ovdje, mogu vam reći. Da, fino vam je na tim natjecanjima. Uvijek, uvijek. Što li će suci reći? Što ti misliš? Kome ide? Čija će ruka možda biti? Možda malo Donat bio bolje, ali sve ovisi o samom ukusu sudaca. Da vidimo što će suci reći, kakva će biti presuda. Kategorije 14 do 16 godina. 2015. Q. Poseom Urban Protestant je B-Boy Bor. I Bor uzima pobjedu. Bor je bio večeras bolji, pokazao je prema ocjenama sudaca bolje figure. No, vjerujem da Donat neće tugovati, nego da će i njemu biti poticaj da se još samo popravi i da na sljedećem natjecanju ovaj pehar ide upravo njemu u ruke. Slažem se. Ponosni roditelji. Trenutak za fotografiranje i da se ova pobjeda ovjekovječi, da se stavi na Facebook, na Twitter, na svašta nešto. Ako nije bilo na Facebooku, nije se ni dogodilo, a dogodilo se. Imamo i svjedoke preko, znaš li gdje, Šok i nevjerica preko live streama.
da kako. Za gledatelje koji su se sada uključili u naš prijenos, ponovit ćemo da se nalazimo u sportskom centru Patinađu u Puli na Cube breakdance i hip-hop natjecanju koji je, se održava u sklopu C-Splash platforme. A idemo mi dalje na našu sljedeću kategoriju. Ovo su nam natjecatelji. Iskreno, nemam pojma. Očigledno je neko krivo zapisao. Male su došle promjene, improvizirat ćemo. Još uvijek smo u kategoriji od 14 do 16 godina. Mislim, da. Znamo da član koji je sad izašao van je član Majkova kruva. To se vidi po njegovoj majici. A ovoga veseloga dečka u crvenoj majici je Aco. Ok, vidjet ćemo i njih. Jako zahtjevna figura. Možda da nam kažeš kakvim figurama se naš natjecatelj predstavlja. ACO, s njim također treniram već poduže vrijeme. Jako kvalitetan breaker, pun inovativnih ideja. Iako često izostaje stringa radi... No, nećemo sad o tome. Nećemo. O tome u četiri oka. Dakle, ovo je bila borba za treće mjesto od 10 do 14. Adrić i ACO, da vidimo tko je od njih bio bolji. Adrić ili ACO, čeka se odluka sudaca. I ACO diže AB Original Crew. Domaćin dakle. Ovaj pehar ostaje plaketa. Plaketa, osmijeh i vječna čast slava ostaje u Puli. Aco pozdravlja suce. Nadamo se da ih nije potplatio. Nadamo se da nije bilo nekakvih posebnih protekcija. Ostajemo u istoj kategoriji za prvo mjesto. U kategoriji od 10 do 14 godina za prvo mjesto bore se Mini Bela i Skeđa. Skeđa nam dolazi iz Italije, dok naša Mini Bela dolazi iz Zagreba.
i prva djevojka večera. Da. Ona je jedna od rijetkih primjera, odnosno danas je jako teško vidjeti curu da je brejkerica u Hrvatskoj, a i općenito u svijetu. Možda je večera se neka djevojka odluči baviti ovim sportom, ako nas gleda, zaljubi se i vidi što Mini Bela sve može. Vrlo egzorcistički. Bela je jedna od najtalentiranijih cura u Hrvatskoj. A možda bi se i mnogi momci posramili ovih pokreta koje smo upravo vidjeli. Definitivno. Gost iz Italije, mladi skeđa. Što sada gledamo? Čime nam se skeđa predstavlja? Power momcima. Go big or go home. Među klincima su power musi jako zanimljivi i jako popularni. Svi žele se vrtjeti u zraku i letjeti. Bela se čini malo smirenija u ovome, ali vrlo koncentrirana. Dobro, nije se zapetljala. Kapa je na glavi, očekujemo li možda kakav head spin? Vrlo moguće. Flare, odnosno pokret uzet iz gimnastike. Još jedan freeze. Naravno moramo paziti da ne koristimo iste pokrete u petlu i općenito, jer to suci uzimaju u korist drugome. Aha, nema plagijata. Da. Sportski pozdrav i očekujemo odluku sudaca da vidimo tko je bio bolji. Mini Bela ili Skeđa. Mini Bela dobila je veliki aplauz svih ovdje prisutnih kao jedna od rijetkih djevojaka. Pokazala je jako lijepo znanje svih elemenata breaka, odnosno stil, poweri i frizevi. Što možda će njoj ići u korist ili pak eksplozivnost našeg šćega. 3, 2, 1, Mini Bela! Pobjeda ide Mini Beli. Pehar osmijeh, priznanje, zagrljaj. Naime, koncentracija odradila svoje. Definitivno. Odlično. Naime, kod Mini Bele nije ništa novo, da se vidi da je podiže natjecanja. Ima već jako puno pehara i diploma i njeno ime je dosta znano u Hrvatskoj. A oni koji ga nisu znali do sada zasigurno će ga zapamtiti nakon večerašnje pobjede. Natjecanje ide dalje. I kategorija 16+. B-boy runner Italija. I Lil D. Iz Pule, AB Original Crew.
Inače, Italijanca, nemoj naša škotnja kolonija, iz ovdje vas ste sudili ovdje. Italijanka je koliko često veliki aplauz naš runner, gost iz Italije, natjecatelj iz Italije. Veliki aplauz zaslužio je runner jer je toliko često u Hrvatskoj na natjecanjima da je čak i hrvatski naučio. Velika pohvala njemu. Nije ni počeo plesati, odmah je osvojio simpatije publike. I domaći Lil D. Runner se pojavljuje svake godine na svim bitnim natjecanjima u Hrvatskoj. Kao i u susjednim državama Hrvatske. Kreće Lil D. Lil D sa nešto usporenim footworkom. Naime, odmah izlazi runner u čudu. Je li možda ovime Lil D dobio kakav minus s obzirom da je njegov izlazak trajao tako kratko? Da, definitivno je. Nije pokazao nikakve elemente, niti ikakvu volju za plesom. Možda mu se samo ne da. To nije dobar stav za natjecanje. Runner sa jako teškom variacijom vidnjela. Freeze. Freeze i salut. Lijepo odrađen izmuz. Din sa dobrokom. Malo donjeg stila. Freeze i izlazak van. Runner mu se smije. Lil D vrlo kratko iskoristava svoju priliku za odgovorom. Inače, jako je kvaliteta. Možda večeras nije njegova večer. Jako lijepa variacija. Vrlo efektna. Nešto ovo spomenuli, ali u kojoj mjeri se ovo radi, je ovo improvizirano? Pa, postoje, ajmo reći, dvije vrste breakera, odnosno oni koji improviziraju, iako je to zapravo zbilja rijetko, i ona većina koja radi izlaze unaprijed, odnosno naprave svoje setove, koje je uvježbavaju i rade s obzirom na muziku. Runner je večeras jako kvalitetan. Zagrljaj. I završila je ova borba. Vrlo čini se neravnopravna. Nekako se čini da se Lil B... Evo, kratko objašnjenje. Lil D se premorio. Ranije, pa da ne bi riskirao ozljede, vrlo je kratko izlazio, ali zato je runner pokazao, školski je odradio zapravo ovaj nastup sa vrlo zahtjevnim figurama. U kategoriji 16+, ovi momci borili su se za treće mjesto. Kategorija 16+, Bivoli Runner! Vrlo čini se jednostavna odluka sudaca. Runner, natjecatelj iz Italije, odnio je treće mjesto. Zasluženo. Apsolutno. U kategoriji 16+, i dalje smo u istoj kategoriji. Autistik i
Emanuelko. Tako je. Da vidimo što će nam oni pokazati. U kategoriji 16+, ova se dvojica spremnih momaka bore za prvo i drugo mjesto. Vjerujem da će ovo biti jedna jako, jako zanimljiva borba. Ovo je vrlo originalni dečki, odnosno dosta njihovih vlastitih borica, ali dosta različitih stilova. Eto, da vidimo kako će Autistik i Emanuelko odraditi ovu borbu. I traži podršku ekipe. Slušanje muzike, kilanje pita. Kao karakteristični stil. Da. Da. Tipično za njega. Inače, moj dosta dobar prijatelj. I evo nam ga Manuel, član ITM Crew-a. To jest Istrati Materina. Djeluju na području Vodnjana. I dobri su prijatelji Abe Original. Znači, ovi se momci dobro poznaju. Da. Znaju si fore i slabe točke. Pa, uvijek se da iznenaditi. Lijepo. Tino uzvraća svojim stilom. Stil pomiješan s malo powera, breeze. Iako Tinovo glavno obilježje je stil, zna većinu basic power move-a i freeze-a. A Emanuelku u tom stilu uzvraća udarac. Dosta fleksibilni pokreti. Izvan prije, da li će mu to suci uzeti. Tin pokazuje da je Manuelko ponavljao neki pokret. Da li su to suci uvidjeli, gdje ćemo kasnije. Kako se zove ovo motanje i preskakanje noge kao vječe? Engleska riječ je treading, odnosno pletenje. Cilj je provući bilo koji dio tijela kroz ruke ili noge. Kroz bilo koji drugi dio tijela. Provući i naći izlaz u nešto novo. Manuelko uzvraća trenerima. Bio je ovo sjajan kraj još jedne napete i intenzivne borbe. Autistik i Emanuelko čekaju odluku sudaca, a dok oni čekaju i mi zajedno s njima, vidjet ćemo još neke od njihovih najboljih pokreta kojima su se večeras predstavili. Treba ovo znati. Suci su spremni i sada ćemo vidjeti čija će ruka krenuti u zrak.
Naši nasmijani suci koji su večeras s nama su Mali Dinek iz Zagreba, Simfi, jedan od tata Breaka. Autistik je večeras odnio pobjedu. Suci su odlučili da je Autistik večeras bio bolji i osvojio prvo mjesto u kategoriji 16+. Čestitke naravno idu i Emanuelku. Njegov uspjeh nije ništa manji. Evo, kaže naš voditelj ovdje u dvorani da mijenjamo ritam. A mijenjamo ritam zato jer sa borbi 1 na 1 u breakdance-u bacamo se borbe 1 na 1 u hip-hopu. Mijenja se i sudačka postava. A prva će biti borba za treće mjesto. Dok se poslože naši finalisti, još ćemo jednom ponoviti kako svi vi koji nas gledate putem web streama na stranici www.istralive.com pratite breakdance i hip hop contest Cube koji se održava večeras u sportskom centru Patinađo u Puli u sklopu Sisplash platforme. Realiziraju večerašnji događaj polaznici Edu Splash radionica. Vjerujem da uživate s nama. Dakle, kao što smo rekli, odgledali smo finale u breakdance-u. Borbe 1 na 1, a sada ćemo malo zaokrenuti taj stil, bacamo se na hip hop. Prvo ćemo odgledati borbu Paulix, Čupakabra i Oskar. Tako je. Troje natjecatelja, hip hop, neka igre otpočnu, uvijek sam to htjela reći. Let the games begin. Tako je. Čini se da su suci spremni. Bitno je da oni znaju što rade. Sve ostalo je. Sve ostalo ćemo se dogovoriti, ali bitno je da suci znaju svoj posao. Za glazbu večeras brine se DJ Bižan iz Zagreba. DJ je ovdje da omogući dobru i kvalitetnu muziku plesačima. Ne mogu na suho. Evo, možda da nam sad vrlo konkretno objasniš te nekakve razlike od hip-hopa koje upravo gledamo i breakdance-a koji su malo častiti. Eto, vidi se već znatna razlika iz izlaza. Nisu toliko isti pokreti, iako su bazirani više manje na isti. Ima, rekao bih, dosta podvrsta i elemenata, čak više od breaka. I stil varira od plesača do plesača. Prepušta se podi i sljedećoj natjecateljici. Čupakabra. Inače, voditeljica hip-hop grupe u Ave Originalu. Čupakabra kao voditeljica i učiteljica, je li ovo što sada pokazuje onako pravo školski? Pa, teško je reći što je pravoškolski, odnosno postoji i neki basic old school, što bi se rekli pokreti, i postoje mnogo, mnogo novih pokreta. Sve ovisi o ukusu plesača.
Paulix isto rastura večeras. Dosta mlada plesačica sa otprilike godinu dana iskustva, malo više. Jako kvalitetna sa obzirom koliko trenira. Svakako je upornost važnija od tog vremena. Sve se može kad se hoće, jel? To su one pouke još iz slikovnica. A evo Paulik stoji, pokazuje. Oskar se vraća na podij. Dosta opušteno. Reklo bi se da čaga. Vrlo samouvjeren večeras. Može li Oskar večeras ocijeniti ove dvije dame? Chupacabra i Paulix koje su pokazale jako dobre pokrete. Zapravo za sve ove pokrete i u hip-hopu i u breakdance. Definitivno, uz hip-hop i breakdance je važno da imamo izdržljivost, dosta snage, da se brinemo o vlastitom tijelu, vježbama snage i istrezanje. Oskar i Chupacabra vrlo su visoko postavili ljestvicu u ovom drugom izlazu i Paulix vrlo spretno na to odgovara. Oskar se više ne čini tako samouvjeren kao kad je krenuo. Pao mu mrak na oči. Djevojke su jako dobro odgovorile. Vidjet ćemo tko će od ovog fantastičnog trojca osvojiti treće mjesto. Još jedan izlaz. Oskar uzima vrijeme. Počinje s krampom, odnosno malo agresivnija potvrsta hip-hopa. Sada ljestvicu mora postaviti još više. Malo agresivniji pristup. Muzikalnost, lijepo sluša i odgovara na muziku. Premio je Oskar Bodi za Chupacabru, koja spremno odgovara. Također vrlo žestoko, u skladu sa imenom. Thank you.
se malo dance tennis stil. I zadnji izlaz Paolix. A i publika se rasplesala, vidim. Paolix dobro iskoristava upravo ovu zadnju priliku da se pokazati, zadnji izlaz. Koristi dosta prostor. Pogledi nisu bazirani samo na gornjištu, već koristi donji. I evo još je jedna runda došla kraju. Bili su ovo Paolix, Chupacabra i Oscar koji su u hip-hopu se ovog puta natjecali. Evo vidjet ćemo još jednom Oscara i neke njegove najbolje pokrete večeras. On je prvi izašao na podij. Nakon njega izašli su još Chupacabra i Paolix koju upravo gledate. Dok čekamo odluku sudaca da vidimo što će oni reći. Evo vidimo ovdje i Chupacabru koja se pokazala vrlo agresivnim stilom hip-hopu. A i suci su nam se raspištoljili. Imamo priliku vidjeti Anisa, jednog jako talentiranog hip-hop plesača u Hrvatskoj. Po meni jedan kako od najboljih. Večeras Cube breakdance ili kako je sudac ukrao zabavu. Kako je sudac ukrao spotlight. A vidjet ćemo kako je ovaj naš rasposani sudac sa svojim kolegama odlučio kome ide treće mjesto večeras. Mora malo biti napetost jer inače ne bi bilo zabavno, jel? U čiju će stranu suci pokazati? Chupacabra! Chupacabra osvojila je treće mjesto večeras, stižu čestitke sa svih strana. A naravno čestitke i Paolix i Oscaru, koji nisu bili ništa manje bolji, ali je Chupacabra večeras bila koncentriranija i kreativnija u svojim izlazima na podij. Bila je ovo borba hip-hop 1-1 za treće mjesto, a uslijedit će također hip-hop borba za prvo i drugo mjesto. A tu priliku da osvoje prvo mjesto dobit će Lazy Boy i Divine. Vidjet ćemo kako će oni odraditi ovo natjecanje večeras. DJ Bijan večeras je zaslužan za glazbu na ovom Cube breakdance i hip-hop natjecanju. Divine je prošao kroz mnogo plesnih klubova s desne strane. Ima jako puno znanja, bio je na seminarima. Bio je jedno vrijeme i u AB Originalu.
gdje ga je sada Lazy Boy koji je ušao, pokazao osnove. Tako da Lazy Boy je praktički jedan i od učitelja Divina. I vidjet ćemo da li će učenik pobijediti učitelja. To su uvijek najnapetije. Takve su borbe uvijek najnapetije. Vidjeli smo što se Batmanu dogodilo. Vidjet ćemo sad hoće li Divine uspjeti. Lazy Boy, kvalitetan, jako kratak izlog. Pop lock. Da. Malo wavinga. Lijepo se poigrava muziku. Puno prostora čini se iskoristio Divine, ili to dobro u ovom načinu? To je jako dobro, vrlo je bitno koristiti prostor. Lazy Boy isto tako odgovara u sličnom stilu. Dosta identični stilovi. Lazy Boy izgleda iscrpljeno. Da li ćemo suci zamjeriti? Ima li Divine odgovor? Divine, neću uopće treba slow motion da se sve to pokaže. Divine je večeras u punom sjaju. Lazy Boyeva zadnja šansa. Da vidimo hoće li uspjeti nadmašiti Divine večeras. Vrlo slično čini se odgovara na ove izazove koje postavlja Divine. Iako bih rekao malo slabije. Vidjet ćemo kako će to ocijeniti suci. Divine malo promijenio imidž za svoj zadnji izlaz večeras. Otkriva svoje pravo lice. Plesači po svom nekakvom unutarnjem satu zapravo izlaze, mogu ili ima neko ograničeno vrijeme koliko ti izlozi mogu trajati? Pa ovisno o tome kakav je dogovor sudaca, odnosno postoje runde koje su limitirane vremenom ili koje su limitirane samo pojedinačnim izlazom plesača. Vidjet ćemo i odluku sudaca, a dok čekujemo presudu, evo gledamo Lazy Boya i neke od njegovih pokreta. Evo svi vi koji još ovo učite od najboljih, čini se da smo večeras vidjeli, evo Divine koji je
kažem, gotovo da mu ni ne treba slow motion, kako je to fino i lagano izveo. Što li će suci reći? Vidjet ćemo za koji trenutak. Respekt i ljubav. To je to. No, hoće li učenik nadmašiti učitelja? I još ćemo vidjeti. Sudačka je ona koja je zadnja. Osmijeh za kameru, tu je sudac, ponovno naša glavna zvijezda večeras. Hip hop jedan na jedan, vidjet ćemo tko je osvojio prvo mjesto, je li to Lazy Boy ili Divine. Divine je večeras odnio pobjedu, posve zaslužno, rekla bih. Slažem se. Sjajno je odradio ovaj posao. Svaka čast Divine-u i Lazy Boy-u. A sada će ove borbe preuzeti ekipe, ako se ne varam, je li tako, Filipe? Da. Break crew, bacamo se ponovno na breakdance. Da. Bio je ovo jedan lagani hip-hop intermezzo, a sada ćemo ponovno na breakdance. Dakle, u borbi za treće mjesto, break crew, vidjet ćemo ITM i AB Original i Mindwheel. A za prvo mjesto PC Crew i Funky People. Vidjet ćemo što su nam ekipe spremile. Oni se još pripremaju, puno je bilo napetosti večeras u dvorani. Sigurna sam da ste svi uživali gledajući ove pokrete, da ste možda nešto i naučili, da vi koji se bavite hip-hopom i breakdance-om, da ćete možda i malo vježbati bolje ove pokrete. Možda nekoga tko nas sada gleda na nekom natjecanju budemo i vidjeli, tko zna. Tri ekipe se bore za treće mjesto. Nadamo se da su oni svi spremni. Imamo ekipu ITM, ekipu AB Original i ekipu Mindwheel na večerašnjem natjecanju. Breakdance i hip-hop natjecanju Cube, koji pratite i putem live streama iz Pule uživo iz sportskog centra Patinađo. Domaćini se večeras natječu za treće mjesto, AB Original, hip-hop grupa, odnosno udruga AB Original, koja je jedna od organizatora i domaćina ovog natjecanja. Vidjet ćemo što su nam spremili, jesu li se posebno nekako spremili za ovo večerašnje natjecanje. DJ Bijan zaslužan je za glazbu večeras. Glazba isto tako vrlo važna, jer ona zapravo određuje u kojem će smjeru naši natjecatelji ići. Možda ih čak inspirira na licu mjesta za neki pokret. Je li tako? Tako je. I nadamo se da hoće. Nadamo se da će to pomoći. Jao, koliko stvari sam naučila večeras. Joo! Alegrija. Idemo dalje. Evo vidimo AB Original, domaćine koji su spremni, zagrijani. Glazba kreće i kreće i borba za treće mjesto.
Cube natjecanja. Tri ekipe, ITM, AB Original i Mindwheel. ITM, znani kao Istrati Materina, ovdje su, kako bi predstavljali Vodnjan. Eto, iz susjedstva. Pulskog, bližeg susjedstva. AB Original odgovara. B-Boy Leo. Inače breaker sa jako kvalitetnim stilom. S obzirom na vrijeme koje treniram. Tako mlada već breaker. I ponovno vidimo u Minipelu, Mindwheel Crew Zagreb. Dosta zahtjevni pokreti. Dame imaju prednost pa su prvo Minipelu poslali iz Mindwheela. Da vidimo čime će ITM-ovci odgovoriti. Fabuloso. Lijepo sluša i odgovara na muziku. Flare, swipes, poweri naravno. Helić, freeze i Johnny Steel. ACO. Headspin u Helić. Domaćini odgovaraju na visoko postavljenu letvicu. Kriket ili džampica. Opa. Ima li Mindwheel odgovor na sve ove pokrete? Libo Janki. Vraćamo ITM-ovcima. Emanuelko. Prva kombinacija. B-Boy Noek. Kombinacija. Zvraćaju. Tražili ste, dobili ste.
kratak izlaz. B-boy Drane. Njegova specijalnost, skakanje na ruci. Da vidimo hoće li nas počastiti večeras. I da! Dosta zahtjevni i teški pokreti. Kila bit, gotovo svaki. I free za kraj. Sergej, jedan od najmlađih članova. On i ACO su braća. Obojica, kao što vidimo, vrlo kvalitetni breakeri. Uz breakere poput Sergeja, hip-hop scena je sigurna. Uzvraća skakanje na rukama. Malo prekratak izlaz. Ova kategorija zapravo i najduže traje. Traje 10 minuta ova borba. Tri su ekipe. Opa! Airtrack, jedan od najzahtjevnijih powera. Malo se poskliznu. Mala greškica, valjda, možda suci nisu vidjeli. Nadamo se da nisu. Još imaju nešto sitno više od 2 minute. Vidjet ćemo u 2 minute što se da promijeniti. Ponovno izlazi Mini Bela. I... Rašomon! Opa! Sad se zapravo bore za pozornost sudaca. Desila se mala zbrka. Sada je vrijeme za otkrivanje najboljih pokreta. Ovo im je zadnja šansa. Sada je vrijeme, ako su imali neki skriveni jas u rukavu, da ga izvuku. Ulazimo u zadnju minutu. Zadnji izlaz prepustili su Emanuelku. Jao. I tako cijelu minutu. Ogromna kontrola i balans. Krenulo je odbrojavanje i ova je runda. I gotovo.
gotova. Vidjet ćemo tko će od ovih tri sjajnih ekipa, sjajne ekipe. Zgubila sam se u deklinacijama, ljudi moji, koliko je ovo bilo napeto. ITM, AB Original i Mindwheel su bile grupe koje su se pokazale sve što znaju. Za treće mjesto borili su se u ovoj rundi. A što su suci odlučili, vidjet ćemo za koji trenutak. Evo ovdje vidimo kombinaciju AB Originala kojom su se predstavili u drugom izlazu i trećem, ako se ne varam. Evo, nešto ponajbolje od domaćina, AB Original Crew. Gledamo večera zapravo jedan vrhunski događaj na Cube-u. Definitivno. Spremni natjecatelji, zahtjevne figure. Tako je. Treniraju satima i satima kako bi postigli ono što rade. Sjajno to izgleda. A možda bismo dok čekamo odluku sudaca zapravo mogli zahvaliti onima koji su omogućili da se večeras ovo natjecanje održi. To su grad Pula, turistička zajednica Pula, Europska prestolnica kulture, grad finalist kandidature Pula Plus 2020 i Pula Film Festival, te medijski pokrovitelji HRT, Radio Pula, Regional Express i Glas Istre. A evo, čini se da su suci donijeli svoju odluku. Vidjet ćemo u kojem će smjeru pokazati te tko će odnijeti treće mjesto u kategoriji Break Crew. Natjecali su se, odnosno vidjeli ste ponajbolje pokrete koje su pokazali ITM Crew, AB Original Crew i Mindwheel. A kome će pripasti treće mjesto, saznajte za koji trenutak. I ITM. Čestitke ITM-u. Oni su večeras bili najbolji u Break Crew i osvojili su treće mjesto. A borba za prvo i drugo još nas očekuje, još je pred nama. Tu ćemo vidjeti PC Crew, odnosno Perfect Circle i Funky People. Što reći ove dvije skupine? PC kao Perfect Circle je zapravo udruga koja se trudi proširiti hip-hop kulturu na području država bivše Jugoslavije, te spojiti ljude i samo napraviti jedno veliko zajedništvo. A Funky People je zapravo... Odakle nam dolaze PC Crew? PC Crew je iz Zagreba, uh-huh. A Funky People je spoj individualaca iz pojedinih krewova. Aha. Oni su napravili... Mješano meso. Band. Mješano meso. Najbolje za ćevape. Da. Hoće li tako biti u breaku? To ćemo još vidjeti. Dakle, u velikom finalu Cube-a gledamo PC Crew i Funky People koji se bore za prvo i drugo mjesto. Vidjeli smo dakle borbe po kategorijama do 10 godina, od 10 do 14 godina, od 14 do 16, 16 plus u breakdance-u, u hip-hopu 1 na 1 vidjeli smo također dvije borbe, onu za treće mjesto te onu za prvo mjesto. A ekipno smo malo čas vidjeli borbu za treće mjesto čiju su pobjedu odnijeli ITM-ovci, a oni su to osvojili nasuprot AB Original Crew i Mindwheela, koji su nam pokazali vrlo zahtjevne
zahtjevne pokrete. Sigurno da će samo još zahtjevniji, samo još jači i bolji biti i naši večerašnji finalisti. Za prvo mjesto Break Crew, natjecat će se PC Crew i Funky People. Hoće li Funky People biti dovoljno funky? Predstoji nam još vidjeti. Vrijeme polako kreće i krenulo je 10 minuta. Imaju ove dvije ekipe da pokažu ono najbolje što su vježbali, najbolje što znaju. Svi se pozdravljaju. Atmosfera je opuštena, vrijeme je krenulo, ali nema veze, oni će se svi pozdravljati. Pa da vidimo. Poželjeli su se sreću i sada ćemo vidjeti što nas očekuje. Znamo li tko kreće prvi? Je li to odlučeno? Pa sve sve dogovora vidim. Tko će prvi zagristi? Vrijeme prolazi, minuta već prošla, još nitko nije ušao. I jedan od sudaca. Sudac otvara ovo večerašnje natjecanje, jer zašto ne? Opa! Mali Dinek, jedan od najjačih power move-a na području Hrvatske. Dobro, sada barem vjerujemo njegovoj procjeni. Čovjek zna znanje. Da li je to dalo poticaj i je. Perfect Circle ulazi prvi. Lil Kiko. Čime je on odlučio otvoriti? Stilom. Lijepo odgovara. B-boy stereo iz Medulina. Prvi odgovor na izazov postavljen od PC Crew-a. Vraća odgovor na stil. Par prizova. Pokoj power. Sasvim dostojan odgovor. Tiboj Paulinho, dosta jaka ličnost za svoje godine. Koliko ima godina? 15. Vrlo poznat, jako dosta znanja. I vrlo talentiran. Puno zahtjevnih pokreta. I ponovno postavlja ljestvicu vrlo visoko. Vidjet ćemo hoće li ekipa iz Funky People-a znati odgovoriti na ovo. I Verli započinje sa saltom nazad. Berlip prelazi direktno na Bauere. Direkt u glavu, pa što bude. Lijepo. Očigledno još i želja. PC Crew čini se vrlo, momci se čine vrlo impresionirani ovime što su Funky People pokazali.
imaju dosta dugu povijest petlanja protiv raznih krova, tako da su navikli na dosta toga. Sigurno da će im iskustvo pomoći, odmoći im sigurno neće. Često se natječu izvan Hrvatske. Vidimo lijepo povezivanje prizova. Na pola smo vremena, evo, prošli smo 5 minuta u 10-minutnoj borbi. I autistik. Uzvraća. Jako kvalitetni pokreti. Sjajan posao odrađuje večeras autistik u dobroj formi. D-boy boy. Slovenija. Kao što smo i očekivali, evo, najzahtjevnije pokrete vidimo upravo sada u ovoj borbi ekipa između PC Crewa i Funky People. Najbolji od najboljih. B-boy runner Italija. Šlag obično dolazi na kraju, pa evo. Za sve one gledatelje koji su ostali s nama do sada, sigurno vam se ovo isplatilo. B-boy runner već je večeras jednom odnio pobjedu, ali i dalje rastura. Donut MG. Započinje jako ekstremno pokretima. B-boy JT. Funky People ponovno. Večeras se odgledali kroz cijelu večer, kroz cijelo natjecanje, evo sada i gledamo u najboljem svijetlu, čini se. Sada je vrijeme da daju sve od sebe. Izgubili su jednu gotovo minutu na ono, pa ne, pa prosim gospom, pa dajte vi, pa ne, pa dajte vi. Sada je žestoko na kraju u zadnjoj minuti koju se približavamo. Jako napredne varijacije. Opa! Thank you.
kombinacija. Sa stilom. I Stereo ima čast završiti ovaj pet. Još je 5 sekundi do kraja, krenulo je i odbrojavanje. Kome bi ti, Filipe, dao laganu prednost? PC Crew ili Funky People? Ne bih znao. Ne bi sad htio biti u koži sudaca. Sigurno im nije lak posao. Evo ponovno vidimo neke od najboljih pokreta večeras. I da se prisjetimo još jednog sudaca, Mali Dinek, Zagreb, Simfi, jedan od tata breaka u Hrvatskoj sa preko 20 godina iskustva, i Tomi, dosta poznati breaker u svijetu koji nam dolazi iz naše susjedne Slovenije. Nije im bio posao lak večeras, svi su natjecatelji bili jako dobri i zapravo odradili jedan sjajan posao. Čak i oni koji su otišli doma bez nagrade su zapravo odradili sjajan posao i omogućili da ova večer bude zanimljiva, napeta i poučna. A evo vidjet ćemo i tko je bio bolji u našoj posljednjoj borbi večeras, Break Crew. Jesu li to bili PC Crew ili Funky People? A vidimo podršku koja dolazi iz tribina. Četa mala, ali hrabra, podržava ove naše natjecatelje večeras. Runner ne može odustati još nikako, ničega, dobro? Eto, B-Boy Runner, njega nikako maknuti s podija. Nije mu dosta. Ja sam sigurna da će se kasnije dogovoriti nešto sa DJ-em. DJ Bižan, koji je večeras sjajno birao glazbu za naše natjecatelje. Dakle, bilo bi dobro kad bi imali neki tuš, onaj neki efekt, da vidimo. Perfect circle. PC Crew večeras odnosi pobjedu. Prvo mjesto pripalo je upravo njima. Evo, polako smo došli i do kraja našeg večerašnjeg druženja. PC Crew koji će, vjerujem, još slaviti. Sjajno je bilo ovo večeras. A vi ste putem web streama istralive.com pratili Cube Breakdance i Hip Hop natjecanje u sklopu C-Splash platforme koje se održalo u sportskom centru Patinađo u Puli. Prije nego što vas pozdravimo ovdje iz Pule, naravno treba i zahvaliti onima koji su omogućili da ova večer se i dogodi, a to su naravno sponzori grad Pula, turistička zajednica Pule, Pula plus 2020. Europska prijestolnica kulture, grad finalist, i Pula Film Festival. Naravno, veliko hvala i medijskim pokroviteljima HRT, Radio Puli, Regional Expressu i Glasu Istre. Valja spomenuti da su partneri na ovom projektu, dakle na projektu C-Splash platforme, Medvid Produkcija, AB Original Crew, Wanted, Marsroom, Vizualija, PDV, Slurp, Pozitivan Ritam, 14. C-Splash Festival, Audiolab, Armazonics, Kapula i Galerija Makina. Naravno, u sklopu C-Splash platforme ovo je bio samo jedan događaj, a očekuje nas još i Showcase, Urban Penetration i
novogodišnji party, New Year's Eve party. Sljedeći stream gdje nas možete pratiti je na sam Božić 25. prosinca. Možete gledati showcase izravno uživo iz Titovog parka. A večeras će vas pozdraviti i odjaviti se sa streama Filip, naš stručni komentator. Hvala ti Filipe, bio si sjajan. I Ivana, lijep vam pozdrav do neke sljedeće prilike. Laku noć.